Predvodio sam vojsku i krenuo u napad na Moskvu sa ciljem da uklonim predsjednika Putina sa vlasti. Ja sam Jevgenij Prigožin i vodio sam rusku najamničku formaciju Wagner. Kad sam se ukrcao u privatni avion za let između Moskve i Sankt Peterburga, nisam ni slutio da će to biti moj posljednji let. Avion se srušio severno od ruske prestonice. Osim mene u avionu su bili i suosnivač Wagnera Dimitrij Utkin i još 8 putnika i članova posade. Agencija za civilni saobraćaj Rusije potvrdila je da smo on i ja bili na listi putnika, a Telegram kanal blizak Wagnerovcima optužio je rusku vladu i predsjednika Putina da su izdajnici i odgovorni za moju smrt. Ruske službe su započele istragu o uzrocima nesreće. Tada je Putin izrazio saučešć porodicama poginulih, uključujući i moju porodicu. Ceo život sam posvetio Wagneru i borbi protiv Ukrajine. Dok vlada Rusije ćuti, Zapad i Ukrajina također optužuju predsjednika Putina i kažu da su me ubili iz osvete za oružanu pobunu Wagnera. Istraga o padu aviona je u toku, ali još nema zvanične potvrde da li sam poginuo u avionskoj nesreći ili su me likvidirali. Wagnerovci također tvrde da su ruska vlada i predsjednik Putin odgovorni za moju smrt i prijete da će ponovo marširati na Moskvu. Mislite li da sam poginuo u avionskoj nesreći, ubijen ili je sve lažirano da bih mogao da nestanem iz očiju javnosti?